Orešković, Mrak Taritaš, Puljak, Peović isto nema i Beljak. Ja ovaj put ove nove klupe koje smo dobili u ovoj lijepoj dvojarni i sveučilištu doktora Franje Tuđmana ne razvijaju kao što su razvijali inventar Hrvatskog sabora na Trgu Svetog Marka. Dakle, cijenio bi kulturno i pristojno ponašanje naših kolegica i kolega koji su prošle godine demonstrirali kakvi u biti jesu, a takvi su bili i rezultati na parlamentarnim izborima. Prije nego što krenem u izvješće, moram se osvrnuti na izvorne aluzije gospodina Pausa o nekim autogolovima u vanjskoj politici. Vidim da ga sada nema, valjda je ovo izgovorio za svoje dvije minute uoči lokalne kampanje. Dakle, cijenjeni zastupniče Paus, što se tiče autogolova, autogolove Hrvatskoj zabija kršite Gustava Milanović već 2,5 godine. Svrstava Hrvatsku u ruski kamp, na rusku stranu. U trenutku kada Rusija krši međunarodno pravo, sva načela međunarodnog poretka, ničim izazvan ili možda nečim izazvan, a to ne znamo, stavlja Hrvatsku među one države unutar NATO-a i Europske unije koje imaju stav otprilike da Rusija je napala Ukrajinu. Ukrajinu bi možda trebalo pomagati, ali ne Milanovićeva Hrvatska. Ne ona Hrvatska koja ne vidi jasno ko je žrtva, ko je agresor. I budući da on kršitelj Ustava ne iz subjektivnog dojma nas kao političke stranke, nego kršitelj Ustava temeljem više jasnih upozorenja Ustavnog suda i konsenzualnog stava gotovo svih ustavno-pravnih stručnjaka u Hrvatskoj, bez obzira koje političke provenijencije oni bili, onda gospodine Paus o autogolovima govorite malo preciznije, jer organizirati skup jugoistok Europe i Ukrajina i redovita treća aktivnost nije vanjska politika i međunarodni odnosi dječji vrtić, pa da jedan državnik drugog za ruku dovodi na skup. To ne radi nitko, to ne radi Hrvatska, ne radi jedna druga zemlja, nismo radili ni prije, niti bi radili ni kasnije. Prema tome to naricanje za time da li je Milanović trebao biti ili ne biti u Dubrovniku je u biti samo razotkrivanje nevjerojatnog nepoznavanja minimalnih, ali minimalnih elemenata vođenja vanjske politike i međunarodnih